Posljednjih je godina u katoličkoj crkvi sve prisutnije organiziranje holivina, odnosno molitvenog bdijenja, uoči svetkovine svih svetih. Tako su se i brojni mladi vjernici Požeške biskupije 31. listopada okupili u crkvama i sudjelovali u duhovnim programima priprave za proslavu ove važne svetkovine. Za mlade grada Požege i okolice, holivin se održao u župnoj crkvi Svetog Leopolda Mandića, a program su organizirali mladi spomenute župe, članovi križarske organizacije. Križari već 13 godina u našoj župi organiziraju holivin. Ovogodišnje geslo je molite i daće vam se, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se. Bogati program koji smo pripremili ove godine započinje svetom misom, nastavlja se nagovorom, predstavom i završava euharistijskim klanjanjem. Nakon pozdravnih riječi domaćina, program je započeo euharistijskim slavljem koje je predvodio ravnatelj kolegija Požeške biskupije velečasni Tomislav Dokoza. U prigodnoj homiliji podsjetio je mlade kako je sveta misa vrhunac njihova susreta s Bogom, ali i proslavljenom crkvom na nebu. Navodeći brojne primjere svetaca, ali i vlastito iskustvo, pozvao je mlade da ustraju u molitvi. Upravo to je bila tema i predavanja koje je uslijedilo nakon svete mise. Predavanje je bilo na temu Matejevog evanđelja, 7. poglavlje, 7. redak. Ištite i daće vam se, tražite i naćite, kucajte i otvorit će vam se, gdje smo govorili o važnosti molitve. Molitve kao snaga, molitva kao hrana za dušu i molitva kao ono što nam daje život. I onda smo zaključili da je za mlade molitva cool. A na poseban način ono što smo vidjeli svi zajedno, da u biti je ovo je jedno od najjačih oružja, da to nije sramota imati u džepu, već da to je jedno oružje koje nas štiti u mladenačkim olujama, vodi kao izvodi kao pobjednike. Nakon kateheze, svoje promišljanje o molitvi s mladima su podijelili Luka Solina i Petra Čuljak. Zatim su mladi domaćini izveli igrokaz na temu Tražite i naći ćete, u kojem se mlada djevojka, opterećena nedostatkom samopouzdanja i nesređenim odnosima u obitelji, preko molitve i iskustva Boga ostvaruje i pronalazi smisao. Program bdijenja nastavio se euharistijskim klanjanjem presvetom oltarskom sakramentu koje je predvodio župni vikar velečasni Tomislav Varela. Zajedništvo brojnih mladih nastavilo se i nakon programa bdijenja u dvorani župnog doma.